Bok, nadam se da ste dobro. Danas započinjemo sa novim serijalom koji će se baviti sa inženjerskim alatom za parametarsko 3D crtanje Fusion 360. Fusion je u principu alat koji koristimo za izradu ovakvih 3D modela koji su malo kompleksni, recimo, i bio bih problem nacrtati u nekakvom alatu kao što je Tinkercad, recimo, na primjer, ovakva gotova kućišta i složenije geometrije, pa idemo vidjeti gdje možete naći Fusion i početi crtati. Kada se nalazimo na stranicama Autodeska, pod opcijom Products kliknemo na Fusion 360, nakon toga kliknemo ovdje na Plans and Pricing i nakon toga scrollamo sve ovdje dolje dok ne vidimo Fusion 360 for Personal Hobby Use, kliknemo na Learn More i ovdje pod Get Started možete kreirati svoj besplatni Fusion 360 account. Nakon što instalirate i pokrenete Fusion 360, vi bi trebali vidjeti sličan ekran kao što ja sada gledam. Drugim riječima, s ove lijeve strane bi trebali imati ovaj izbornik sa folderima. U tom izborniku ćete kreirati folder za nekakvi projektić u kojem možete onda spremati 3D modele. Evo, ja sam ovdje kreirao Fusion 360 serijal, kada kliknem na to, otvori mi se taj folder. Sve što ćemo raditi, ja ću sejvati u taj folder. Da mi ovo ne smeta, ovdje gore na X mogu pogasiti to, ako hoću vratiti taj meni, ovdje gore kliknom na ove kvadratiće, mogu ga vraćati natrag. Prije nego počnemo bilo što crtati, provjerit ćemo kojim mjernim jedinicama ćemo crtati. To ćemo napraviti na način da odemo ovdje gore na vaše inicijale, kliknemo ovdje gore, kliknemo Preferences i nakon toga kliknemo ovdje dolje na Default Units, Design i vidimo da sve što radimo, radit ćemo u milimetrima, to je točno. Ako vam je ovo prvi susret sa Fusionom i želite pratiti točno što ja radim, onda možete ovdje pod General promijeniti način micanja i orijentacije predmeta pomoću miša. Ja ovdje imam selektirano SolidWorks, ali vi ovdje možete selektirati neki program u kojem ste već prije radili. E ako ne, evo SolidWorks za mene najbolje prirodnije radi. Kliknemo Apply i kliknemo OK. Za razliku od Tinkercada u kojem već imamo ponuđene gotove jednostavne geometrijske oblike ili ove recimo složene geometrijske oblike koje tada povlačimo van i stavljamo na radnu plohu, u Fusionu 360 toga nema. U Fusionu 360 morat ćemo nacrtati skicu svakog 3D objekta kojega želimo nacrtati i tada dodati treću dimenziju, odnosno visinu, širinu ili debljinu toj nekoj skici. Tako da ćemo prvo crtati samo 2D skice, odnosno 2D obrize naših 3D modela. Fusion 360 se sastoji od više modula, trenutno se nalazimo u modulu Design i ovdje ćemo raditi naše crtanje. Ove ostale module ćemo u budućim videima objasniti. U modulu Design imamo više opcija, Solid, to ćemo crtati i manipulirati 3D elementima, Surface, tu ćemo crtati i manipulirati samo sa plohama, Mesh, ovdje možemo manipulirati sa već gotovim STL fajlovima ili mrežama koje su nastale prilikom 3D skeniranja. Sheet Metal, na primjer, ako želimo ovakve recimo 3D printane kutije napraviti od lima, način da se lim savija ili od kartona, to možemo raditi ovdje. I Tools, tu radimo najčešće kada radimo CAM za naše CNC strojeve. Mi ćemo se vratiti ovdje na Solid i tu ćemo početi sada crtati. Nacrt modela kojeg ja ovdje sada crtam se nalazi u opisu videa, pa si skinite kako bi lakše mogli pratiti. Ako se u bilo kojem trenutku pojavi potreba da mijenjate dimenzije nekog 3D modela kojega ste sami crtali u Fusionu, ovdje dolje ima povijest izrade vašeg 3D elementa, odnosno kronološki su s lijeve na desnu stranu izlistane sve funkcije i svi skečevi kako su rađeni, pa onda sada možete na bilo koji od tih skečeva kliknuti, desni klik, edit sketch i promijeniti bilo koju od ovih dimenzija. Ja ću ovdje staviti na primjer 50 da smanjim ovaj krug, kliknem finish sketch i automatski mi se sada cijeli 3D model prilagodil tom skeču. Isto tako mogu na primjer ovdje gore za ovaj promjer napraviti, pa neće biti 75 nego 90, finish sketch i vidimo sada se sve mijenja. Na taj način možete jako brzo i jednostavno mijenjati već postojeće modele koje ste ranije nacrtali ili ako morate nešto ispraviti u vašem dizajnu. Bilo koje crtanje Fusion 360 započinje na način da si napravimo 2D skicu našeg predmeta. To radimo na način da kliknemo ovdje gore na Create Sketch i onda izaberemo jednu od ponuđenih tri ravnina. Te ravnine su nam nacrt, tlocrt i bokocrt, znači front, right i top. Ja ću ovdje zabrati front kao nacrt i primijetimo automatski mi se ovdje gore promijenile su ikonice, to znači da se više ne nalazimo u modu za manipulaciju s 3D objektima nego u modu za 2D crtanje. Ja ću započeti crtanje na način da povučem jednu liniju, tu liniju mogu povući ovdje bilo gdje, možemo početi uvijek od ovog središta, ali ja ću ovdje početi malo iznad ovog središta, evo na primjer ovdje.
Kada mičem miš ovako u krug, vidim, mogu postaviti liniju pod nekim određenim kutem, mogu ju napraviti da bude ovako vertikalna, što mi označava ove dvije plave crtice, ili mogu ovako da bude horizontalna, što mi opet označava ove dvije horizontalne crtice. Ja hoću da bude linija horizontalna i hoću da ima 210 mm dužinu. Evo ovako. Nakon toga povući ću jednu liniju koja je okomita na ovu, od ovog ovdje ruba. Znači, dođem iznad ovog ruba, kliknem i jednostavno gore povučem. Hoću da ta bude 140 mm velika. Vidite, sada mi je ova linija skočila van ovog ekrana. To jednostavno mogu riješiti na način da si odzumiram, ali sada mi je sve van ovog centra, pa onda ako kliknem CTRL i kotačić miša prema dolje, ako se nalazite u SolidWorks načinu rada, onda možete ovako pomicati cijeli nacrt bez da vam se zarotira. Ako samo pokušate sa kotačićem, onda vam se može ovo desiti, evo, i onda vam se cijeli nacrt zarotira. Vidite, nalazimo se i dalje u 2D načinu rada. I tu je sada moguće crtanje, ali jednostavnije je da gledamo okomito na ovu plohu, pa ću ja kliknuti ovdje na ovu kućicu da me vrati u izometrijski pogled i onda ću kliknuti ovdje na front da me vrati opet na ovo ovdje. Dalje, povući ću opet još jednu liniju, koja će biti iste dužine kao ova 210, ali na način da prvo dođem sa mišem iznad ovog drugog kraja ove linije i vidimo sada se pojavila ova plava crta koja mi označava da će mi ova gornja linija završavati točno iznad ovog ruba. Jako je pametan program. Tako i spojimo ovo. Evo, i tako smo napravili prvu geometriju koju sad već možemo pretvoriti u 3D model, ali malo ćemo i doraditi prije nego to napravimo. Prvo, možemo si ovako sve ove kote primiti i razvući da nam ne smetaju. Sada ću ja na ovom objektu napraviti takozvane konstrukcijske, odnosno pomoćne isprekidane linije, na način da kliknem na line i želim da prolaze kroz centar ove gornje linije. Ako se mišem približim sada ovoj liniji, vidimo da se pojavi x-ić. Taj x-ić označava mjesto gdje će se ta nova linija kvačiti na našu već postojeću. Kada dođemo do centra linije, onda će se pojaviti i trokutić. Trokutić će nam označiti središte bilo koje linije. Sada možemo sa mišem otići malo gore i vidimo da nam miš prate i dalje ove plave crtkane linije. To znači da se još uvijek nalazimo točno iznad centra postojeće linije i naša linija će početi točno tu iznad ovog centra. Pa ću kliknuti ovako i neka bude potpuno vertikalna prema dolje, ovako. Nakon toga mogu selektirati ovu liniju tako da kliknem na nju ili zaokružim ju sa lijevim klikom miša ovako i onda sa ove desne strane mogu koristiti funkciju construction ili funkciju central line. Sada ćemo koristiti construction, kasnije ćemo objasniti u nekom drugom videu za što se koristi central line. I vidimo, linija se automatski požutila i postala je isprekidana. Sada ćemo se zoomirati ovako na ovaj donji dio i tu ćemo nacrtati jednu kružnicu. Kružnicu ćemo izabrati ovdje gore pod circle, kliknut ćemo znači ovdje i napravit ćemo kružnicu koja ima promjer od 90 mm. Sve ove plavo označene površine su sada površine kojima možemo dodati treću dimenziju i pretvoriti ih u 3D objekte. To je moguće samo isključivo ako su sve linije zatvorene, odnosno mi to velimo da predmet mora biti vodonepropusan, odnosno sva ova površina mora biti zatvorena. Ja želim sada samo ovu gornju plohu pretvoriti u 3D model, pa ću si ove donje plohe pobrisati. To ću napraviti na način da kliknem ovdje na trim i pobrišem sve ono što mi ne treba. Evo, vidite, sad je to nestalo i sad imam samo ovu plohu. Prije nego to pretvorim u 3D model, napravit ću još neke detalje. Prvo ću sada povući jednu ovakvu horizontalnu liniju i onda ću povući ovakvu jednu vertikalnu liniju. Tada ću otići ovdje na Sketch Dimension i reći ću da udaljenost ove linije od ove tu donje linije neka iznosi točno 60 mm. Onda ću reći da ova linija od ove središnje sada linije konstrukcijske neka iznosi 80 mm. Sada želim spojiti ovu liniju sa ovom linijom. To mogu napraviti na dva načina. Prvo mogu kliknuti na rub ove linije i povući ga tako da se spoji sa ovom linijom. Ili brži način, modify, extend i samo kliknem na ovu liniju i ona se automatski produži do sljedeće nove linije. Sada ću opet otići na opciju trim i porezat ću sve ono što mi ne treba. Ne treba mi ova tu linija, ne treba mi ova tu linija,
i ova tu linija, niti ova ovdje, niti ova ovdje. Tako da dobijem ovakvu lijepu stepenicu. Pošto predmet koji crtamo je simetričan, što znači da će lijeva i desna strana biti identična, moramo ponoviti sa desne strane istu stvar. Da ne bi sada morali sve ispočetka crtati, koristit ćemo funkciju zrcaljenja oko ove tu osi da si ove dvije linije precrtamo ovdje. Pa kliknemo ovdje na Mirror. Imamo ovdje Object Select i izaberemo linije koje želimo zrcaliti. Nakon toga kliknemo na opciju Mirror Line i selektiramo liniju oko koje to želimo zrcaliti. Evo, želimo zrcaliti oko ove središnje linije i vidimo sada ovaj preview kako će to izgledati. I obavezno moramo kliknuti OK, ako ne kliknemo OK, ništa se neće desiti. Sada ćemo pomoću funkcije Trim samo porezati kao prije sve ono što nam ne treba. Evo, skoro smo gotovi sa prvim dijelom. Sada ćemo ovdje nacrtati jedan otvor. To ćemo napraviti na način da kliknemo ovdje na Create Rectangle i izaberemo si ovaj dolje opciju Center Rectangle. To će nam omogućiti da crtamo pravokutnik koji kreće od središta. Pa ćemo reći na središte bude ne bilo gdje na ovoj ovdje središnjoj liniji i reći ćemo da mora imati ovakve dimenzije. Znači 90 sa tabom se premjestimo na novu ovu dimenziju puta 30. Evo tako. Nakon toga, pomoću Sketch Dimensiona ćemo reći da mora biti udaljenost od ovog donjeg crte do ove ovdje gore, mora biti točno 50. Evo, i sada se on pomaknuo na mjesto. Kako bi ovdje gore dobili još jedan otvor, to ćemo nacrtati pomoću pravokutnika, na isti način kao i prije, izaberemo Rectangle i ovdje izaberemo Center Rectangle, tako da nam se pravokutnik crta od središta. Kliknut ćemo da središte bude ovdje i onda ćemo ovako taj pravokutnik jednostavno proširiti. Stavit ćemo da njegova dužina bude 40 mm, kliknut ćemo OK. Sada ćemo porezati sve ono što nam ne treba. Ne treba nam ova linija ovdje. Ova linija i ne trebaju nam ove dvije linije. Nakon toga ne treba nam ova linija, ova, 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 ova linija, ova, ova i ova. Tako da dobijemo ovaj lijepi otvor. Sada smo spremni da ovu tu plohu pretvorimo u 3D model. Kako bi sada ovu plohu pretvorili u 3D model, prvo moramo kliknuti Finish Sketch. Nakon toga prebacimo se u prozor za manipulaciju s 3D elementima i sada ćemo pomoću ove funkcije Extrude izabrati ovu plohu, ona se automatski izabere i sada možemo dodati neku dimenziju ovoj plosi. Dimenziju koju ćemo mi ovdje zadati iznosi 105 mm. Evo, i sada smo jako brzo izradili neki 3D element. Isto kao i u Tinkercad, ovdje možemo postaviti na bilo kojoj plohi, možemo napraviti novu skicu. Ja sam si izabral ovu ovdje i kliknem Create Sketch i automatski se prebacim ovdje u ovu skicu. Vidimo da se ploha za skiciranje sada nalazi na ovoj ovdje površini i tu ćemo mi sada nacrtati jednu kružnicu. Na način da kliknemo ovdje na circle i onda dođemo sa mišem ovdje na središte ove ovdje linije. Vidimo, to se označi tako da se pojavi onaj trokutić i ovdje gore tražimo središte ove donje linije, tu se pojavio trokutić. Sada kada dođemo na središte jedne i druge, otprilike u sredini ove plohe, pojavit će se znači obe dvije plave crte, tu možemo kliknuti i napraviti znači 75 mm promjer naše kružnice. Evo ovako, nakon toga kliknemo Finish Sketch. Kada sada izaberemo ovu plohu i kliknemo na Extrude, možemo stvoriti novi 3D objekt, ovako, i ovdje dolje piše operacija Join. To znači da će se ovaj novi spojiti sa ovim starim. Ako se sada nastavimo kretati samo prema gore, vidimo da u jednom trenutku će ovaj cilindar promijeniti boju, postati crven. To znači da se ovdje dolje promijenio operator na Cut. To znači da sada režemo kroz već postojeći 3D model. To mi možemo uvijek promijeniti na Join, ako je to potrebno, ali mi ovdje hoćemo izrezati. I sada, da ne bi gađali ovdje neke visine ili nešto, ovdje pod Extend Type, umjesto da unosimo vrijednost, mi ćemo ovdje selektirati tu object i izabrati znači plohu do koje želimo da nam se ovo izreže. Ovdje, evo, i izrezali smo znači sada ovaj objekt. Za sljedeći korak bit će nam potrebno napraviti 2D skicu koja prolazi ovako po centru našeg predmeta, no međutim, kada hoćemo izabrati plohu na kojoj hoćemo napraviti tu skicu, vidimo da ne možemo izabrati niti jednu, jer nam niti jedna od naših postojećih ploha ne prolazi kroz centar našeg predmeta. Pa moramo nacrtati takvu jednu novu plohu. To napravimo na način da ovdje pod Construction kliknemo dolje i izaberemo ovu Midplane. Midplane će nam sada omogućiti da napravimo između dvije površine novu konstrukcijsku plohu na kojoj onda možemo mi crtati.
Pa ćemo sada izabrati prvu ovu površinu i ovu površinu i vidimo pojavila se ova narandžasta ploha na kojoj ćemo sada moći crtati. Evo ovako. Sada kada kliknemo Create Sketch možemo izabrati ovu plohu i vidimo sada sve što crtamo se nalazi točno na centru našeg predmeta. Sada ćemo napraviti trokut između ovog i ovog vrha, zato nam fali tu jedna linija. Međutim, kada kliknemo na line i pokušavamo selektirati ovaj vrh i ovaj vrh da bi povukli liniju, jednostavno program to ne želi napraviti. To je zbog toga što se ovi vrhovi ne nalaze na plohi za crtanje. Kako bi se sada olakšali život, možemo koristiti geometriju koju smo već ranije nacrtali. Drugim riječima, ovu ovdje liniju i ovu ovdje liniju sada ja mogu preslikati točno na ovu plohu na kojoj sada crtamo. To ćemo napraviti tako da odemo ovdje na Create, Project Include, kliknemo Project i onda ovdje selektiramo geometriju koju želimo. Ovu liniju i ovu liniju. I sada vidite, znači ove linije su sada jednostavno precrtane, odnosno translutirane su na ovu našu plohu za crtanje i kliknemo OK. Evo ovako, one su sada tu i sada ih mogu koristiti na ovoj plosi. Idemo sada opet na front, idemo pokušati opet povući liniju, kliknemo line, vidimo sada mi se kvači za ovaj vrh i kvači mi se ovdje dolje za ovaj vrh i automatski mi se zaplavi ova površina, to znači da je vodo nepropusna i da možemo sada dodati treću dimenziju njoj. Sada ćemo kliknuti Finish Sketch. Evo, sada imamo ovu plohu koju možemo pretvoriti napokon 3D model, kliknemo na nju, kliknemo ovdje na Extrude i sada hoćemo da 12,5 i 12,5 mm bude s lijeve i sa desne strane. Ali vidimo, ako povučem s lijeve ili s desne, cijela stvar može ići samo u jednom smjeru. To zbog toga jer ovdje mi je izabrano, znači, pod Direction One Side. Mi ćemo sad ovdje izabrati Symmetric, pošto je simetrična udaljenost i s lijeve i s desne strane. I ovdje ćemo izabrati opciju ne Half Dimension, znači ne onih 12,5, nego znači cijelu dimenziju da upišem, pa ću onda ovdje upisati 25 mm, kliknem OK i vidim, sada mi je nastao novi 3D model. Sada ćemo ovaj 3D element jednostavno zrcaliti na lijevu stranu kako ga ne bi morali s lijeve strane crtati, no za to će nam trebati još jedna konstrukcijska ploha. To ćemo izabrati ovdje mid plane i reći ćemo da bude između ove plohe i ove plohe, taman na središto ovak cijelog ovog elementa i kliknemo OK. Zrcaljenje ćemo sada napraviti na način da kliknemo ovdje na Create, kliknemo ovdje Mirror i sada moramo biti oprezni. Moramo ovdje izabrati tip elementa koji želimo zrcaliti. Da li će to biti samo nekakvo lice, odnosno ploha, da li će to biti cijelo tijelo ili da li će to biti određeni feature, odnosno određeni element koji smo sada napravili. Pa mi ćemo kliknuti ovdje na Feature i onda ćemo izabrati objekt ovdje i onda ćemo izabrati plohu oko koje želimo to zrcaliti. To će biti ona nova koju smo sada napravili, ovako. I vidimo ovdje preview koji je sada malo transparentni, tako će to izgledati. Kliknemo OK. Evo, i napravili smo ovaj dio. Ovdje s lijeve strane našeg ekrana nam se sada pojavljaju cijelo vrijeme neke opcije. Pod opcijom Bodies imamo sada mogućnost selektiranja cijelog tijela koje smo napravili i čak možemo to preimenovati. Pa ja ću preimenovati Projekt 1. Evo tako. Pod tabom Sketch imamo znači sve skice koje su napravljene. Ako kliknete na ove oči možete ih ponovno pozvati da budu vidljive ili jednostavno ih možete ovako sakriti da budu nevidljive, odnosno da vam ne smetaju. Isto tako i pod Construction imamo znači sve konstrukcijske plohe koje smo mi ovoga konstruirali. Pa ovo isto možemo zgasiti da nam ne smeta. Ako ovakav 3D model sada želite 3D printati, onda morate ovdje pod opcijom Bodies izabrati to tijelo koje ste nacrtali sa desnim klikom i kliknuti ovdje Save as Mesh. Ovdje pod formaciji izaberete 3MF koji ja strogo preporučam ili STL ASCII 2. Ja ću staviti 3MF. Ovdje Refinement ostavite na High, kliknete OK, spremite ga negdje i spremne. Kako sad taj model pripremiti za 3D printer, možete vidjeti u ovim tu videima sa strane. Ako vam se sviđalo ovaj sadržaj, kliknite like i vidimo se u idućem videu. Pozdrav!